Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Od sredine prosinca i službeno su započeli radovi na proširenju Svačićeve ulice. Vremenski uvjeti dopustili su izvođačima da u zimskim mjesecima intenzivnije započnu s poslovima pripreme. Već tjednima uklanjaju se stabla, od ovoga tjedna i ostala infrastruktura na mjestu kojim će ići dvije nove kolničke trake. Svačićeva postaje cesta s 4 prometne trake. Na spoju Svačićeve i Vukovarske ulice usvojenim planom i nacrtima prometovat će se kružno, te je planirana izgradnja spiralnog kružnog toka. U fazi su pripremi radovi koji uključuju uklanjanje stabala te jumbo plakata. Izvođači za početak najavljuju radove na izgradnji pješačko-biciklističkih staza na sjevernoj strani kako bi se što manje ometao promet Svačićevom. Vrijednost radova je oko 13 milijuna kuna bez PDV-a. Tijekom zadnjih par godina zaista su velika sredstva uložena u grad Slavonski Brod i ovime će biti završena jedna prometna infrastruktura, te zaista smatram kako bi građani trebali biti zadovoljni jer zaista se radilo na infrastrukturi i razvoju samog grada. Nakon Srbije i Slovenije epidemija ospica ni u Hrvatskoj, iako malo vjerojatna, ipak nije isključena. Oboljelih u ovoj godini još nema, a hoće li ih biti, znaće se uskoro. Pojava ospica moguća je kod ljudi koji se nisu cijepili, a prethodnih su dana boravili u susjednim zemljama gdje se zaraza proširila. Procijepljenost je manja nego ranijih godina. Stoga zdravstveni stručnjaci pozivaju na cijepljenje, osobito djece. Situacija nije tako idilična iz razloga što postoje grupe djece koje su necijepljene i oni se mogu razboliti ukoliko dođu u kontakt sa oboljelima. Dakle, ako prilikom svojih putovanja u Srbiju, u Italiju, u Rumunjsku, gdje postoje oboljevanja epidemijskih razmjera od ospica, dođu u kontakt sa oboljelima, oni se mogu razboljeti. Dakle, svakako bi bio poziv roditeljima da dovedu svoju djecu na cijepljenje. Jučer je u prostorima Hrvatske seljačke stranke Brodsko-posavske županije održano tradicionalno druženje s novinarima. Vrh stranke tu je priliku iskoristio da se osvrne na 2017. godinu, ali i najavi aktivnosti za 2018. u kojoj će se održati unutar stranački izbori na lokalnom nivou. Predstavljen je i program za oživljavanje Slavonije. Predsjednik županijskog HSS-a Davor Vlaović istaknuo je kako će jedan od prioriteta ove stranke biti inzistiranje na donošenju zakona o Slavoniji, Baranji i Srijemu, jer sam projekt Slavonije, kako navodi, nije dovoljan. Smatramo da nije dostatno samo projekt Slavonija i Baranja i Srijem, jer on je, prema i ovo što se događa u Đuri Đakovića i kroz neke druge pokazatelje, samo lijepa priča. Ako se moglo kroz zakon o otocima, o prijevozu otočana, zakon o gradu Vukovaru, poboljšati kvaliteta građana i opstanak i rast broja stanovnika na otocima, onda se mora kroz jedan zakon definirati niz mjera koje će biti lex specialis, koje će ostali zakoni se morati usuglasiti i uskladiti sa tim zakonom, doprinijeti da stvarno zaustavimo iseljavanje iz Slavonije, da damo šansu mladima da ovdje imaju kvalitetno obrazovanje, da imaju radna mjesta i da imaju mogućnost za razvoj i rad. Nakon što su u prošloj sezoni rukometašice Broda napravile pomak u odnosu na godinu prije, očekivalo se da će u ovoj sezoni rezultat i plasman biti puno bolji. Međutim, u klubu se tijekom ljeta dogodio odlazak nekoliko igračica što se nije moglo nadomjestiti. U 11 utakmica zabilježena je samo jedna pobjeda i jedna neodlučena, te je upisano 9 poraza. S 3 boda Brođanke se nalaze na posljednjem 12. mjestu, dok im Đurđevac bježi 2, a Cerna 3 boda. To su ekipe s kojima će ekipa trenera Celnera voditi borbu za ostankom u drugoj ligi Sjever. Od igračica su sve imali svojih uspona i padova u pojedinim utakmicama, dok je konstantno dobra cijele polusezone bila Andreja Dajičić. Sa nekompletnom postavom ići u goste, a gdje se nadaš u pozadini da će ekipa otići u kompletnom sastavu, nažalost,
to je u glavi bio jedan veliki pad i borili smo se koliko smo mogli. Katarina je izvrsno imala sezonu, Josipa je se priključila, također Marija je vukla koliko je god mogla ovdje na domaćim utakmicama. Teja sa djetetom također isto je vukla koliko je mogla. Antonella nam je otišla negdje u četvrtom, petom kolu isto zbog obaveza svojih. Ali evo, djevojke su mlađe tu koje vuku i koje stvarno imaju volju i želju i stvarno žele žive za ovaj rukomet. Do kraja dana očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme uz mjestimičnu kišu te svježije, vjetar većinom slabe. Najviša dnevna temperatura od 7 do 10 Celzijevih stupnjeva. Bilo je to sve u ovom pregledu vijesti. Hvala što ste bili s nama. Želimo vam ugodan nastavak dana.